ljudi često zavaraju brade, vrkove, majice, kape, nose, mačeve, šljemove i druge sve stvari koje osim što glumi. Ovo je sasvim nešto drugo kad ti staneš pred publiku, a iza tebe je ansambl. Za razliku od Eriza Beslogića koji dođe, on stane sam i njemu ansambl ne treba, ali vidi da mu isto drago da je ovdje ovaj sam. Ili u parku, u kupi, ili je otišao zagrijati glas za promociju svoje knjige o glumi bez glume. Mislim da možemo nastaviti sa ovim protokolom, a kolege glumci koji će sudjelovati u toj promociji, neki ne znaju još da će sudjelovati, neki znaju, neki ne znaju, mi ćemo sad prepustiti ovu binu i govornicu. Ja sam tu maturirao na saksofonu, tu sam imao maturalni. I ne zaboravite, kom se ne slušate o knjizi, bolje da ostane tu i uživa u piću, jer puno je pisaca propalo zbog alkohola. Hvala. Da, prijatelji sjede i pričaju, i oni sjede i pričaju i kaže jedan prijatelj, dobro, jesi vidio u Japanu, izmislili su kanister od 20 litara. Ja njemu rekao da kako su izmislili, pa ja imam doma dva kanistera od 20 litara, imam doma već 50 godina od te kanistere. A veli on, da, ali ovi su izmislili u Japanu ovak mali od 20 litara. Eto tako, knjiga, 10 godina umjetničkog rada u jednu ovakvu knjigu. To je mala samo. Velika je po onome što... Rođenog Bjelovarčanina, našeg velikog rođenog prije... Tek rođen 53. Tako, 1953. Znači, on je u stvari živ cijelo stoljeće. Možda i zlato. Dakle, pozdravljam vas na promociji knjige o glumi bez glume, što je Goran spomenuo. Vjerovali ili ne, na 4. izdanju. Ovo je 4. izdanje ove knjige. Prvo izdanje je bilo promovirano također na BOK festu 2014. godine. Izdao je Jesenski i Turk, a ovo je, nakon toga su bila još 3 izdanja u Bjelovaru i ovo je 4. izmijenjeno i dopunjeno izdanje. Dakle, dok nas niko ovdje ne sluša, molim mi samo... Jel se sjećaš kad si prvi misao zapisao i da li si to namjeravao na neki način objaviti ili te, kao i mnoge nas, Goran iznenadio 2014? Ne, nisam ja planirao, ja nisam pisao knjigu. Ja sam imao jednu teku, kako bi se bjelovarski reklo, ili bilježnicu, i ja sam se toj bilježnici povjeravao. Ona je bila neka moja ispovjedaonica i to je bila moja intima. Da li revoltiram u nekim stvarima zbog samog sebe, da li zbog nekog drugog, ja sam se povjeravao i šta ja znam, nekad napišem, ja to zovem oizmi. Pokušali su me nagovoriti da se to zove aforizmi, ja sam rekao ne zove se aforizmi, zove se oizmi, jer svako poglavlje počinje sa o glumi, o liku, o ulaznici, o... I onda sam ja to tako pisao, napišem 2 oizma, onda mjesecima ne napišem ništa. Onda u tjednu napišem 5-6 komada i to je trajalo. Pa šta ja, ne znam ja kad sam prvi taj izum zapisao, ali sigurno do 2010. dopisao sam i poslije 2010. jedno 2-3 komada objavljene su godinama, ne znam koliko je to, 6, 8, 9, ne znam. I ja mislim da svaki čovjek mora bdjeti nad sobom. Pogotovo glumci. I to je bio moj način. Između ostalih. Jer najlakše je sebe prevariti. To je. najlakše. Drugi malo teže, a ja nisam htio sebe lagati. Da li sam uspio, da li nisam, ne znam. Ali sam rekao, kome sam to rekao? A ne, tu Tihani. Danas, onako mi je izletilo. Da je ovo najiskrenija i najpoštenija uzbuđenost. Dakle, da je to najpoštenija i najiskrenija stvar koju sam u životu napravio. Ništa iskrenije i poštenije. Aj ti šta me pitaš? Instagrama, staro, prije nego što su se uopće pojavili, Facebook, Instagram, TikTok i ove sve gluposti, da oprostite na izrazu pizdarije, koje danas ljudi koji se nazivaju glumcima, glumicama, umjetnicima, artistima, koji objavljuju, a o kojima se ne vrijedi potrošiti ni jedno jedino slovo. Evo, pa sad nakon aplauza da poslušate, evo, idemo nešto vedrije, vedrije, možda. Samo čas, nisam rekao kako je došlo u štapanje. Pa to sam te prvo pitao. Do štapanje, ti si pitao kako je nastalo. Kako je došlo, mislim, za mene knjiga, ona teka koju je gledala. I došao je moj prijatelj i kolega Goran Navojc u Beograd i mi smo sjedili na nekoj terasi. E sad, od kog viskija točno se to dogodilo, ja ne znam. Ja sam u jednom trenutku citirao samog sebe iz te teke. Ili je to njemu gelotu? I mi smo sjedili na terasi i ja sam onako raspoložen, tako ćemo reći, organizam, nešto sebe citirao. Ja rekao, kako to zgodno to zvuči. I onda je moja draga ex-supruga rekla, pročitaj Goranu. Ja sam rekao, ne, to je moja intima, ono. Međutim, šusnuli smo još jedan, dva viskija i ja sam to donio na terasi tu teku i čitao sam. I gospodin direktor je rekao, to mi štampali. Tako je. U knjizi ima, kom dođe ruke, piše, neurednik Goran Navojc, piše. Za nedovoljno akustičnu ulogu. To je o liku. Niti si ti on, niti je on ti. A ipak ste jedno. I kad naopako glumiš, čitaš se sine. Sljedeća uloga igraću ja njemu, oca, kako je njemu. O nagradama. To što ti apsolutno ništa ne znači, znači da nisi dobio ni jednu. I o kritici. Poštuje i kad te kudi, ako ona to zaslužuje, i ne poštuje kad te hvali, ako to ne zaslužuješ. Dakle, šmira je docirajuća, spoljna glumačka igra koja je sama sebi svrha, preterivanje i dodvoravanje publici. Dakle, sve ono što mi sad radimo, što Goran radi. Skidanje mastiksa. Mastiks je posebna vrsta ljepila kojim se na lice lijepe brada i brkovi. Pa s ovom da služi i za skidanje mastica, ja mislim da se mnogi kolege ne bi složili, tako da kogu molim to otvoriti. Marko, ne pisati što je što je što je.